Hrvatske narode, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, prevašice i prevaši. Prvo, pozivam vas da se preplatite na naš kanal Autotone Hrvatske stranke Prava. Preplata je besplatna. Nakon toga stisnite s desne strane zvonce da dobivate obavijesti o svakom našem novom videu. Jer mi u medije ne možemo, nama su jugoslavenski, bolševički, udbaški, veliko srpski mediji u Hrvatskoj zabranjeni. Sutra je obljetnica ubojstva, mučkog ubojstva našeg dopredsjednika Hrvatske stranke prava Ante Parađika. Ubijen je 21.9. 1991. godine kad se vraćao iz Križevaca nakon tribine zaustavili su ga u i izrešetali i otišli sa mjesta ubojstva. Smeto je Ante Parađik HDZ-u, Franji Tuđmanu, jer je Franjo Tuđman nakon toga pomilovao njegove ubojice to je dokaz da je franjo tuđman znao za pripremu likvidacije a mediji su nekoliko minuta prije nego je ubijen objavili vijest da je ubijen znači sve se je znalo ovom prilikom pozivam lažnu prvašicu ružu tomašić da kaže javno tko je izdao nalog u ante parađika ona to zna ona je radila tada u uredu josipa perkovića znamo da sve zna znamo da zna detalje pripreme ubojstva ante parađika a pa ružo Sto puta sam te pitao, reci, reci napokon istinu, reci tko je dao nalog ubojstvu Anteparađika. Mnogi su bili obožavatelji lika i dijela Ruže Tomašić, a ta Ruža Tomašić nikada nije došla na grob Anteparađiku, ili došla na njegovu miso zadušnicu. Ruža Tomašić svih ovih godina radila je za HDZ. Ušla je u koaliciji zajedno s HDZ-om ponovno u sabor, pa je ušla u koaliciji sa hdz u Europski parlament, dobivala mjesečno 15 Tisuća kuna. Stvorila je projekt lažnih hrvatskih suverenisti. Stvarala je lažnu stranku prava dr Ante Starčević. Po zakonu se ne može koristiti ime Ante Starčevića, ali njoj je njezin HDZ dao to ime. U Europskom parlamentu godinama je dobivala mjesečnu plaću od tisuća eura. Danas je u mirovini puna love i zbrinula se za cijeli svoj život. Ne mora misliti da li će poskupiti plin, gorivo, njoj to nije problem platiti jer je godinama ipak uštedjela veliki, veliki novac. Ali vratimo se na početak ovog videa. Ponovno te pitam, Ružo Tomašić, reći javno tko je pripremio, organizirao ubojstvo našeg dopredsjednika Ante Parađika. Znamo od koga je ubio, ali mi te pitamo tko je izdao i organizirao to ubojstvo. A ti to znaš. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati. Meni nije jasno da su neki bili pravaši i mislili su da su pravaši, a služili su hadezeu sa hadezeom koalirali. hdz tom zločinačkom organizacijom, kriminalnom, mafijaškom, koja je ubila ne samo Antu Parađika, nego su ubili i Miru Barešića, ubili su i Mladena Mustača, ubili su i Blaža Kraljevića. Ne samo Antu Parađika, Sutra je obljetnica njegovog mučkog ubojstva. Autoktona Hrvatska stranka prava u 16 sati odlazi na grob, a u 18.30 u Palmotićevoj 33 bit ćemo na misi zadošnici. Zajedno sa njegovom obitelji. Zajedno sa suprogom i njegovim čerkama sutra ćemo se pomoliti na njegovom grobu položiti vijena zapaliti lampaše ali i pomoliti za njegovog sina mislava koji je također mlad preminuo hrvatski narode hrvatice i hrvati sve je prevara sve je laž manipuliraju medijima imaju financije mediji rade za njih ponovno pitam ružu tomašić reći tko je organizirao pripremio ubojstvo našeg dopredsjednika antu Parađika. ti to znaš hrvatski narode hrvatice hrvati hrvatska nije slobodna hrvatskom vladaju udbaši hrvatskom vladaju mafijaši Hrvatskom vladaju veliko Srbi. Bez borbe nema slobode. Hrvatsku moramo vratiti narodu. Boki Hrvati za on spremni.